Pozdrav, ja sam javni inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Golf 8 iz 2020. godine i pređenih 130 000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 TDI dizelskim motorom snage 85 kW. Vozilo je u super stanju, ima dva sitna oštećenja na karoseriji, primjerice na stražnjem braniku. Ovdje na prednjem braniku imamo nešto sitno, sve ostalo je uredno. S prednje strane imamo prednje LED svjetla, prednje parkirne senzore, ovdje nam je radar ispod poklopca Volkswagenovog i ovdje na prednjoj šajbi nam je kamera za line assist. Aluminijski set felgi, imamo 16 cola, cjelogodišnje su gume Fulda, prednje su iz 2023. godine, zadnje su 2021. Sa stražnje strane bih istaknuo stražnje parkirne senzore. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu vlaka. Sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički vlak, iznad toga je naknadno lakirano. Ovdje nam je gepek, klasični kod Golfa i kod osmice. Stražnja klupa očuvana. Ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera i ovdje ispod imamo dva USB-C utara. Deljiva je stražnja klupa, a sa prednje strane imamo sjedišta podesiva po visini, a na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje i grijanje retrovizora. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, ovdje imamo adaptivni tempomat, digitalna instrument ploča, ručni mjenjač sa 6 brzina, vozilo ćemo sad i upaliti. Auto uredno radi, uredno se ponaša na cesti, imamo i keyless ključ, ključ slobodno može biti i u džepu. Ovdje imamo wireless punjenje mobitela, dva dodatna USB-C utora. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je uredno. Trenutno nam je upaljeno za Android Auto, možemo spojiti se i na Apple CarPlay. Dodirni je ekran, navigacijski sustav da vam pokažem. I vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano. Vozilo će biti dostupno danas na Neostar stranici, gdje njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan novi inspektor sa vama, prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostar jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, pa se vidimo.